Božić svim zaposlenicima, svim igračima, svim vrednim trenerima u Dinamo, svakom članu Dinamove obitelji, svakom navijaču Dinama želim čestit i sretan Božić. Želim dug život, dobro zdravlje, da žive okruženi onima koje najviše vole i da dio svoje ljubavi daju i dalje za Dinamo. I da zadrže Dinamo na ovom nivou i da ga čuvaju. On je izdržao, a podsjetit ću sam, izdržao je i napade kad je bilo, ako se sjećate, kad se trebalo kroz dionice Dinama naplatiti famozna raketni sustav S-300 poduzetnika Zvonka Zubaka, pa smo to spriječili. Pa su nas onda rušili kroz, jer su nam nabijali nos hokejski klub Medveščak i futsal klub Dinamo, pa jedan član, jedan glas, pa gdje su oni, a gdje je Dinamo? Pa nas je rušila politika, gdje je Dinamo, gdje su oni? Pa su nas rušili mediji, gdje su oni, gdje je Dinamo? Mi smo dio civilizirane, velike Europe, velike scene i kad danas gledam hrvatsku reprezentaciju, prva asocijacija je Dinamo, neka se niko ne naljuti. Prema tome, naša obitelj je odigrala vodeću ulogu, glavnu ulogu i to trebamo itekako čuvati. I još jednu stvar koju sam vitalno zaboravio reći, kako su pokušali razjediniti našu obitelj? Zločisti ljudi radi svoje jeftinih interesa za judine škude su bacili kost u našu Dinamovu obitelj gradnju stadiona. I vidite, puna su usta ovoj strani Antolića i ovih njegovih koji manipuliraju i igraju se sa povišću Dinama i sa emocijama ljudi i navijača i kažu pa mi se moramo obračunati sa lošim ljudima, mi se moramo obračunati jer to je razlog da ćemo dobiti stadion. Zamislite koliko nisko idu. A nažalost od stadiona vi i ja ga nećemo doživjeti. To je prava istina. Sjećamo se proteklih 20 i nešto godina kako je bivši gradonačelnik i sve dosadašnje vlasti manipuliralo Dinamovo tkivo i lagalo o stadionima ovakvim i onakvim i potrošili su više od milijarde kuna na koje kakve natječaje, idejne projekte, saniranje tog stadiona i nismo se pomakli sa mjesta, sve u goroj situaciji, nego je Dinamo taj koji je izvadio 20 milijuna eura i sanirao koliko toliko stadion da on može na njemu se živjeti i raditi. Prema tome, od stadiona nema ništa. To je laž. Ali zadržimo fokus i na toj temi, borimo se za tu temu, jer ako budemo šutili, onda doista neće biti nikad. Ali to je daleki put. Onaj ko danas spomene gradnju stadiona, taj je za psihijatriju. Kad ljudi teško preživljavaju, kad ljudi Banije i grada Zagreba nisu dobili nakon 3 godine potresa ni jedan kvadrat infrastrukture gdje bi se sklonili od leda i zime i od boleština, pričati o stadionu, pogledajte koliko su ti ljudi bešćutni. A u isto vrijeme nisu u stanju sve ove godine od potresa, nisu u stanju i bili izvršiti uvid u stanje istočne tribine i vidjeti da li ona doista van upotrebe, nije van upotrebe jer tamo je stavio neku crvenu cijeglu. Zašto je stavio, to samo dragi Bog zna. Ali ako ju je stavio, vrlo jednostavno postoje vještaci, vide se u kakvom je ona stanju i da je ne znam šta, ne može ta priča više koštati od 5 milijuna eura. Pa to možete napraviti. Možete poslati vještake na teren, vidjeti u kakvom je stanju istočna tribina i za neku sitnu paru staviti u funkciju, pa ako smo živjeli
70-80 godina na ovakvom stadionu uložimo i sljedećih 5 godina. E, ne. To oni neće. Oni neće rješenje. Oni hoće temu stadiona iskoristiti za rušenje naših kluba. Njih rješenje ne interesira. Rješenje je ovako kako sam vam rekao. Evo, čisto radi pojašnjenja, još jedan put vama se zahvaljujem. Pozdravljam sve skupa, želim čestiti sretan Božić i znajte da se nadam da neću morati isukati najjaču artiljeriju koja je razorna. Pokušao sam danas dati svoj doprinos u oči Božića, da prevlada razum, da prevlada argumenti i da naš Dinamo ide kao obitelj u budućnost. Hvala svima i doviđenje, neka vam i sretno. Živimo.